Rafinerija u Brodu, koja već nekoliko godina nezaustavljivo utječe na živote ljudi s obje strane rijeke Save, možda i neće još tako dugo raditi. Naime, već nekoliko puta raspravljalo se o velikim gubicima koji se samo gomilaju, no čini se kako bi baš Rusi mogli donijeti spas. Tvrtka Rosneft naime želi znatan dio dionica INA-e, potom uložiti u rafineriju Sisak, a istodobno zatvoriti ovu u Brodu. Naftna industrija u nekakvoj krizi trenutačno i vjerojatno ta kriza povezana i sa restrikcijom. I tako već duže vrijeme mi sami znamo da rafinerija u Sisku samo djelomično ili uopće ne radi, dok ova rafinerija u Bosanskom Brodu isto radi smanjenim kapacitetom, do milijun i 200 tisuća tona. Oni, svi se sjećate, još unazad 3 godine planirali negdje povećati kapacitete na preradu od 3 milijuna tona. Čini se kako bi Rusi u Sisku napravili skladišta nafte i svojevrsni centar za ovaj dio Europe, dok bi se rafinerija u Brodu, poglavito zbog neisplativosti i gubitaka, ugasila. Brođani su sa oprezom dočekali ova nagađanja, no ne kriju kako bi takav rasplet bio ugodno iznenađenje. Ma jo, sumnje. Zašto? Pa zašto su Rusi to uzeli, ne daju oni to? Ja nisam čuo, ali da sad radi, a dokad će, kako će biti? To je kao u svakoj privatizaciji. Dok neko ne pobere ono što mu treba, posle ostavi, napusti i sad ljudi dalje kako ko se snađe, gdje i kudi kako. U svakom slučaju bilo bi lijepo, bar za nas. Ne bi bilo zagađenja, jel? Ja kašljem čim oni puste to, ne moram da budem u kući, nikud ne smijem izići van. To su za vas dobre vijesti? Ne mogu bolje. Da, super bi bilo to. Ne mogu bolje biti, samo da oče, a stvarno, jer se vi šalite ili je to zbog? Postoji mogućnost. Stvarno. Pa i vrijeme je. No, želje su jedno, a stvarnost nešto sasvim drugo. Koje je osobno mišljenje prvog čovjeka građanske inicijative? To su ogromni interesi i znate, ako negdje planovi stoje o 3-4 milijarde tone prerade, do toga će doći. A s druge strane, polako radi se na tom da se pronađu nove rezerve, nova naftna polja i u Jadranu, pa možda i u Bosni i Hercegovini. Govori se da Bosna i Hercegovina bogata naftom, tako da vjerujem da teško provodljivo. Prije će biti ono što su u jednom trenutku zacrtano, da Sisak će postati kao nekakav veliki skladišni prostor nafte, a ove rafinerije nafte u Rijeci i u Bosanskom Brodu vjerojatno će i dalje raditi. Trenutna ruža vjetrova nam pogoduje, pa neugodni mirisi, što je važnije, nus produkti rada rafinerije ne predstavljaju preveliki problem. No ako je vjerovati onima koji su sve jako dobro upućeni, glasine i očekivanja, mogli bi na tome i ostati.